Stanislav Hočavar, beogradski nadbiskup, na njegovom biskupskom grbu predstavljeni su zvezde i harfa, a moto Hočevarove biskupske službe je služite Gospodu s radošću. Zalža Ziru govori o međuverskom dijalogu, o kanonizaciji kardinala Stepinca, dolosku pape u Srbiju, današnjim političarima. U Beograd je stigao pre 14 godina, nekoliko mjeseci pre nego što je sa vlasti otišao Slobodan Milošević. U oči toga sa mladima smo imali dugu u noć molitvu, jako su plakali u strahu neizvjesnosti, ali svakako je stiglo onda do promjena početkom mjeseca oktobra. Zbog čega su plakali? Plakali su zbog neizvjesnosti, kako rekoh, jer nisu znali kako će biti izbori 25. I vi znate da upravo zbog toga nejasnoće ili priređivanja izbora nastali su nemiri. Mladi so znali, da ličnost, ki je do takrat vladala, vsekakor ne želi, da ide iz istorije. In v tem strahu so mladi v molitvi jako plakali. Ampak vem, da je upravo in ova molitva sviju, kot tudi rad sviju, dalo doprinos do promjena koji su se postigle oktobra i svakako je od onda do danas napravljen veliki korak. Različite periode svog života provodili ste, mogu slobodno da kažem, u skoro svim bivšim Jugoslavenskim republikama, rođeni je u Sloveniji, školovanje jednim delom u Hrvatskoj, vojska u Makedoniji. Kako se, sa, sada u Beogradu, kako se ove distance gledate na, na raspad Jugoslavije? Pre svega, zahvaljujem gospodu za ova izkustva. Drugo, ja ne bi volel, ja osebno uporabljati izraz razpad, ja gledam malo dublje, morda, če dovolite, da kažem, vsekako je bilo veliko poteškoč, problema, nesreč in ratov, Ako nije raspad, šta je? Koja je prava reč? E, prava reč bi bilo da je došlo do stvaranja identiteta novih država. To rađanje identiteta punog je uvijek teško u svakoj puberteti. E sada je ovisno kakvoj situaciji živimo in što reko pre, kako na tranzicijo gledamo. Recimo v Čehoslovačkoj je prišlo na drugačen način do stvaranja dviju identiteta. Ne kažem, da je moralo baš tako biti, kot je zdaj, ampak vsekako je trebalo omogočiti, da ljudje žive onako, kako se po zavestnem razmišljanju opredele. Treba je ljudem omogočiti, da se razvijajo v svobodi, a odgovorni ljudje v svim družbama imajo tu zadačo, da ljudima predoče čitavo situacijo, a ne samo enostrane elemente. Uhum. Za vrijeme majskih poplova dali ste jednu uh, simboličku ocenu solidarnosti koja se tih dana dešavala. Rekli ste vode je sakrila sve granice, aludirajući na to da su se ljudi međusobno pomagali jedni drugima bez obzira na to da li su iz Srbije, da li su iz Bosne i Hercegovine, da li su uh, iz Hrvatske. Evo, vode se jeste povukla i simbolički i, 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 i uh, bukvalno granice definitivno ostaju. Koji su najveći problemi sa, sa kojima se suočavaju narodi s ovih prostora? Šta ste tačno htjeli da kažete kada ste... Ja bih rekao da ipak nisu granice više tako jake. Ipak je izvanredno lijepo da je Hrvatska pomogla Srbiji, Srbija Hrvatskoj, Bosna Srbiji i obrnuto, Slovenija i druge države izvanredno su mnogo pomogle došlo je do novih posjeta, što znači da je ova tragedija ujedno rodila veću našu međusobnu solidarnost. I vidi se kako smo ipak svi u tragediji jače prijatelji. Ta tragedija ne sme da bude takva kao što je bila ova. Ova tragedija govori da je ipak u životu potrebna neka nutarnja snaga koja vodi do preobrazbe. Ako mi sami ne živimo tom nutarnjom duhovnom snagom, onda se nam sam život osvećuje, priroda se osvećuje, jer nemamo pravilnih odnosa do svih ljudskih bića, do prirode, do istorije. Zato nas takve tragedije i upozoravaju da ne smijemo ostati na površini i da moramo u život ulaziti i uranjati dublje. Što su najveći problemi danas su upravo tome što bih volio da kažem. Na našim prostorima prejako djeluju emocije i premalo logos, reč, misao ili previše ono što je konkretno, aktualno i premalo ono što je trajno. Zato upravo nemamo vremena za dublju refleksiju. historičari se na novim prostorima ne susrečo v odprtem dialogu, da bi poskušali na en celovitiji način interpretirati vso preteklost. In zato vsak predstavlja en del istorije. Iz tog reduciranog istorijskega razdoblja ni mogoče povuči općenite zaključke i to mislim da na našim prostorima stvara mnoge probleme. Kažete, istoričari nisu ti koji su ujedinje, ujedinili stav u vezi sa svim onim što muči narode s ovih prostora, ali da li to treba da rade političari, da li to treba da rade i, i crkve, predstavnici svih religija i da li to rade? Svakako je zadača političara da Promo, promiču vse susrete, torej ne samo historičare, jaz sem bil dužen v tem kontekstu, eh, kratko to reči, a jasno, da vsi, ki so odgovorni na bilo kojoj ravni morajo vedno promicati susrete, morajo promicati dialog, ker eh, problem je bil v ratovima, upravo to, ker je vsakdo tražil eh, identitet, Ali identiteta nima brez dialoga. Ne morem jaz biti srečen, srečen, če moj sosed ni srečen, a na naših prostorih vsakdo traži srečo samo za sebe. In, buduči, da traži za sebe, ne more najti niti za sebe, niti za soseda. In, dakle, glavni problem na naših prostorih je, da mislimo, da lahko nekdo in neka država in neka republika biti srečna sama za sebe, brez dobrih odnosa, sa svojim susjedima. Evo sad je ovo tačka u kojoj dobrosusedski odnosi e, posljednjih mjeseci e, nisu na, na baš zavidnom nivou. Nažalost. Nažalost šta, šta je razlog tome? I kako stvari unaprijediti da idu u nekom pozitivnijem smeru? Kako ih vratiti na, na, na onaj pozitivan smer? E, na ono što stalno upozoravam, treba dati više prednosti razmišljanju, logici, tražiti ono što je trajno, ne što je samo momentalno. Ne može jedan događaj istrgnut iz čitave istorije da poremeti sve odnose. A obično je tako da oni koji su u društvu, politici odgovorni, odmah reagiraju na neku izjavu, na neki događaj, kao da je taj događaj samo u sebi nešto apsolutno, ga to nije. A I zašto da... to rade, izvinite, šta mislite, da li zbog dnevno političkih poena koje dobijaju u svojim zemljama e, ili iskreno veruju u to što govore? Šta, šta, čemu ste bliži da pomislite da ih vodi u takvom odlučenju? E, gledajte, vodi e, prije svega mentalitet ovog vremena. Naši mandati, osobito političare, priznajte, su ograničeni. in da bi lahko ostal na vlasti mora brzo reagirati in tako se stvara ta cirkulus viciozus. Torej, trebamo odkriti nove vrednosti v demokraciji, tek onda će demokracija, da bude zdrava. Religije bi, dakle, trebale se čim više vračati svom elementarnem značenju. Zelo je važno, dakle, da nas nikada niti emocije, niti ono, što je kroz vekove stvaralo kulturo, konkretan način življenja, ker to so že plodovi religije, da nas to vodi ta vanjski izraz kulture, že ona elementarna usmerjenost, ki jo religije dajo. A, buduči, da je na ovim prostorima bila granica između istoka i zapada, dakle, hrišćanstvo podijeljeno i još treća, veća religija, islam, zato je nužno, jer su se morali ljudi iseliti, da je čitavo ovo ozračje prožeto mnogim konfliktima. Upravo zato ja vidim rešenje u tome. Ne smije se niti sada svaka država i crkve u države zatvarati samo u sebe. Trebalo bi mnogo više regionalnega dialoga, ponajprej v vsaki crkvi, verski skupnosti, potem skupaj. Imali Do... ga, imali ga gospod Plenković? Pre malo. malo. Zakaj je to tako? E, upravo zaradi tega rekoh, da, da na naših prostorih, vsi mislijo, da bodo srečnejši, če čuvajo svoj identitet onda ne rastu, ne napredujo, već se nekako vsi zabarikadiramo v svoj sistem, ampak to je vreme odbrane, to ni vreme življenja. In za to je potrebno in dalje ustrajno delati. Kako imate komunikacijo s predstavniki Srpske pravoslavne cerkve? V Srbiji je tu, moram reči, da je dialog, lahko rečemo mirno, relativno zelo dober, a ne to, što jaz stalno želim, naglašavam, strukturalno. Je to znači, da bi imeli neki instrumentat kontinuiranega dialoga in da se usudimo vso tematiko, sva vprašanja, staviti na dnevni red. Torej, osebno mi se srečamo često, razgovaramo kot prijatelji, a Ali zvaničnih Prav... inicijativa ka, mislite nema? E, I u prošlosti smo nešto imali, sada nekoliko manje, a to je isto razumljivo iz toga e, što je moja izvorna e, tvrdnja. To znači svatko još traži svoj identitet. Vi morate razmisliti da Srpska pravoslavna crkva nekada je bila u zajedničkoj Jugoslaviji. Na put su tu nastale mnoge granice kako se sada konsolidirati kako voditi tako i druge crkve nekada smo svi katolici iz jugoslavije stvarali jednu biskupsku konferenciju sad imamo pet njih i znači ovo vrijeme tranzicije je upravo zbog toga tako teško jer smo svi mi previše predani traženju svojega identiteta, radivo više iz emocije, nego dolgotrajne refleksije in traženja pravih vrednosti za prihodnost. Jedan od problema koje, koje crkveni velikodostojnici u Srbiji, mislim na pra, Srpsku pravoslavnu crkvu, ističu uh, u komunikaciji sa, sa uh, katoličkim uh, i čime uslovljavaju dolazak pape u Srbiju jeste uh, kanonizacija, odnosno proglašenje uh, za sveca uh, kardinala Stepinca. Uh, prvo je pitanje da li mislite da bi do kraja ove godine, kakve neke najave postoje, to moglo da, da bude? To mogu mirno reći da do kraja ove godine može biti jer je ta godina civilna tako kratka, da sveti otac nikada par dana prej ne javlja, nego najmanj pola g. pred temi velikih dogodajev. To vprašanje je isto tako povezano sa problemom, kojeg e, sem omenil prej tega. Naime, gledajte, če vzmete samo Jasenovac, tam se je događalo mnogo zločina, ali pod različitim sistemima političnim, najprej za vrijeme NDH, a isto kasneje za vrijeme komunistične partije. In eden in drugi sistem je tam ustvaril veliko zla. In zato so tudi drugi političari, osebito komunističnih sistem hermetično zatvorili to področje. Nema študije istorije. In zato vsak polazi iz svoga iskustva i nema toga nažalost da bi otvoreno svi zajedno razmotrivali ta pitanja omogućili da se ponajprije sve istraži pa onda daje zaključke a sada vi, mi svi već unaprijed govorimo o zaključcima a to je uvijek zanimljivo, jeli, i senzacionalne vijesti. I zato, nažalost, postoji toliko nesporazuma i to nepotrebnih. Koliko bi taj eventualni, eventualni eventualna odluka a, a, Vatikana da se proglasi, za, da se, da se proglasi svecem a, mogla da produbi jaz, već postojeći između, između dve religije, mislim, između dve crkve ovdje, na primjer u Srbiji? Vidite, če smijem biti malo maliciozan, da li je tu vprašanje odloke svetokotca Vatikana ali je vprašanje stvarnosti? Pitanje je, da li je zdaj blaženi aloezijestepinac zaista živio svetačkim životom ali ne. Pitanje je, da li je vse to, što je Zagrebačka nadbiskupija s pravom predstavila, da je to resnica. In vidite naš greh je v tome, da dok je bil proces, ker je sveti otac, zdaj je sveti Ivan Pavao II. ga v Hrvatski proglasil blaženim, kje so bili onda ljudje, kje so bili onda historičari? Mi, umesto da bi tražili, opće dobro jedva čekamo kako ćemo iznijeti nešto čime bismo ponizili drugoga, da bismo, tako mi mislimo, podigli Ni, samo sebe. Nije Srpska pravoslavna crkva jedina koja ima problem sa tim. E, e, Efraim Zurov, direktor centra da. Simon Vizental, također je, je izrazio nadu da se to možda neće dogoditi i da bi eventualno e, Papa Franjo mogao da bude taj koji bi to stopirao. Postoji deo javnosti u Hrvatskoj koji ne Znam. gleda na to blagonaklono. Znam, evo to je naša krivica, uvijek čekamo što će se dogoditi komši i svi srećni jeli da komši crkne krava. E, to ne može biti naš način života. Svatko što god zna da je istina, jednostavno mora izaći. A kako s jedne strane, ako sve vrijeme govorimo o tome da političari nisu ti koji prave prve korake ka pomerenju, ako među crkvama, među, među religijama postoje mnogo, mnoge tačke oko kojih se vernici ne usaglašavaju, kako onda običan narod da krene e, napred? Svakako je to veliko pitanje drugo, ako gledamo povijest u cijelini, moramo svi znati da svi dijelimo na neki način zajedničku sudbinu. Ovaj problem koji je vrlo realan, kojega ste vi spomenuli, govori svima nama da nitko od nas ne smije ostati pasivan. mi vsi smo malo tako usmerjeni, da pričakujemo rešitev od drugoga, a nema rešitev od drugoga, če nima od mene. Zato je treba vsem in to je glavna zadača vseh odgovornih v družbi in Cerkvi, da vse pozivajo na aktivni doprinos bilo v molitvi, kot verniki najprej, bilo v razmišljanju, bilo v donošenju predloga rešitve. Vi veste, da na koncu krajeva narod bira političare. In zakaj narod često bira takve političare, ki ne donose prava rešitve? Za to niso vedno samo e, političari krivi, već je največji problem na naših prostorih in to ja govorim stalno, da ne pomažemo narodu, da bi prišel do prave, popolne spoznaje, barem toliko, koliko je mogoče. Rekli ste v enem trenutku, da so katolici v Srbiji robovi, dokler papa ne posjeti Srbijo. Zakaj tako mislite? E, jaz sem po tej izjavi še govoril in po tej izjavi, jaz sem uporabil namerno malo drugačiji rečnik ampak v enem momentu je bilo potrebno, čeprav sam zdaj naglašavam, da ne smemo se predajati previše emociji, ampak bilo je potrebno en pot reči, zakaj? Zato, da bi smo vsi več razmišljali o tome. In jaz znam, da so najodgovornejše ličnosti v Srbiji, ta moj izraz, pravilno protumačili. Jer, če katolici tukaj v Srbiji nimajo nikakršnih prav, da pozovu Svetog u tom smislu samo dakle ne ne govorim o, o svim pravima. drugim pitanjima isključivo o pitanju papine posjete dolaska e, ako dakle oni još toliko čezno pa ne može doći i svi uvjetuju to to znači da mi nemamo slobode i Hep. samo na to se je odnosilo ne na drugo i zato je vrlo važno da upravo mediji e, čine sve da nikada neku tvrdnju ne izvuku iz konteksta. Pa hajde sad to objasnite skroz do kraja. Da li katolici, da li uh, većina brine o manjini? Ja moram reći da je inače u Srbiji izvanredno pozitivno ozračje što se tiče osobito društvenog života oko uh, toga pitanja. Naprimjer, da ispostavim jedan stvarno svijetov primjer je upravo srpska vojska u kojoj vidite da imamo i katolici svoga takozvanog vojnog kapelana upravo ovih dana uh, sam bio u drugoj kasarni gdje će biti još jedna kapela svi naši razgovori su toliko delikatni da stvarno u nijednom drugom uh, resoru našega života nisam primijetio to E, to znači da one najistaknutije e, i najvažnije društvene institucije jako vode razgovor, e, pardon, jako vode e, misao na to e, razloge zašto je potrebno e, dati maninama e, dostojanstvo. Dakle, možemo reći da uglavnom je oko toga jako dobro. Problem je upravo v tome, da često v družbi prevladajo oni, ki so glasnejši, a osebito so glasnejši neki, ki nosijo v sebi ne pozitivne želje po napredku, nego po očuvanju staroga. I zato ja stalno govorim da bez dijaloga nema identiteta, tako i ja svojoj pravoslavnoj braći biskupima kažem često vi uvijek nama govorite i stvarno je tako da srpska pravoslavna crkva ima izvanredno velik ugled u društvu, jako je uticajna. Zašto nam onda govorite naš srpski narod misli tako? Znači, ako ima pravoslavna crkva tako velik i stvarno ima velik uticaj u društvu, treba i pomoći tom društvu da život sagledije drugačije. Jer mi se nalazimo u sasvim novim povijesnim uh, uvjetima. Vratila bih se papi. Uh, ono što me zanima... Uh... Govori se da je on uneo novu eru u, u uh, katoličku crkvu. Jel vi, mislite i vi tako? I ako jeste, šta je tačno uneo to novo? Koji je to dah novog vremena? Ja ne bih upotrijebio opet taj izraz, jel taj izraz previše naglašava diskontinuitet. a v Katoličkoj Cerkvi, nima diskontinuiteta, već samo kontinuitet. Ali, da je uneo nove vizije, ali bolje povedano, in to želim naglasiti, večjo suglasnost sa novim zahtevima vremena. Ali zar nije Papa Franjo ipak malo uneo glasnijeg obračunavanja sa onima što u okviru crkve nije dobro, jest, pa je jest. tako krenuo da se obračunava i da govori glasno i iskreno i o pedofiliji, Vatikansku banku je... Uh, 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 Samo reorganizirao. Da, reorganizirao. ali da li je to... Uh, Zar za, za, za to nije bila potrebna i neka snaga, neka jačina, neka odlučnost u tome? Sve to stoji, što rekoste. ste ali to je taj vanjski način života. Suština je ostala ista. Ali evo, ima tu nutarnju snagu, i u tome ste potpuno uh, pravilno uh, rekli, da, uh, da je uveo u način, konkretan način života, nužno potrebe promjene. I budući uh, da uh, ne smijemo više samo teoretizirati, da postaje e, globalno selo ovaj na svet. To stvarno je. Iako je to nastalo, jasno da je treba među sve nas unijeti nove odnose i on ima tu snagu da unese nove odnose, da dakle svi mi koji imamo svoju poziciju, nikada više ne smijemo misliti da smo mi jedini centar svijeta, već upravo zbog te globalizirane situacije moramo do svega zauzeti nove odnose. On ima tu snagu, ima posebno senzibilnost, da je jače osjetljiv za sva velika vprašanja človeštva in jasno je, da je to uneslo tako velike spremembe ali da smo sagledali vprašanja, ki do sada nismo dovolj sagledali. Ampak, dakle, to ni neka revolucija, nego velika pozitivna evolucija. Evo za kraj pretpostavljam da bismo ovi možda dobro i najbolje završili ovaj intervju. Ovi, nalazimo se u zdanju a, nekadašnje ambasade Austrugorske, možda naši a, mislim Beograđani, ljudi ovdje iz Srbije to i znaju, da je upravo na ovom mjestu ultimatum Austrugara predat Srbiji. Ovdje je pre nekoliko mjeseci baš na taj dan. Da i o, ne samo to nego tu je gospodin Pašić, tadašnji predsjednik vlade vratio austro ultimatum. To znači da nije prihvatio želje koje je austro vlada dala, već da su ostali kod svog usmjerenja. Uh -huh. Zasađeno je to drvo uh, kao da. simbol mira. Je, sad vas pitam globalno, ne samo Srbija, ne samo Hrvatska BiH, ne region, globalno. Uh, jesmo li daleko od, od tih i takvih uh, emocija među ljudima, Prvi svjetski rad, Drugi svjetski rad, da li, je, da li smo daleko od toga? Ja bih rekao ovako, nije moguće dati potpuno crno odgovor, ali mislim da smo i tim činom pridonijeli, jer nije bilo samo to što rekoste, da je predsjednik vlade posadio sa avstrijskim ambasadorom Stavlom Mira, već je to bilo veliko ambasadorov, s katerimi smo razgovarjali. Ampak razgovarjali smo upravo o tem, da ni mogoče o prvom ali velikem ratu govoriti vedno samo črno-belo. Upravo ove godine je izšlo mnogo knjiga in tu se vidi, kako je to vprašanje kompleksno. I to bih i ja htio podvući. Nažalost su i neki naši časopisi pisali ovako kao da je jedan čovjek, recimo da je to Gavrilo Princip, sada čitav svijet srušio. To je nemoguće. Ako ne bi, to znači da su svi ostali bili bez snage, to nije istina. Zato treba se toliko bojati jednostranih tvrdnih, trenutačnih izjava, ki ne sagledavajo integralno življenje. Zato mislim, da bom kratak, da ipak sagledavamo celovitije in ova naša hiša je i sada tako obnovljena, da upravo to govori že na vlazu Ne više samo istok, ne više samo zapad. Trebamo disati zajedno, razgovarati zajedno, iskreno slušati jedni druge i onda vidimo da se ne obistinjuje niti reč moga sugovornika, niti moja reč. Rađa se nešto novo, nešto treće. I pozvani smo na rađenje trećeg svijeta. Hvala vam puno na ovom razgovoru sa Vama hvala.